ja mislim da ti imaš velike šanse. Jer si stručnjak, jer si profesor, jer si pošten čovjek, jer si domoljub, jer si bio na najtežim zadacima kad se stvarala ova Hrvatska. Mjesecima tamo u bespućima Bosne i Hercegovine, pripremajući tu oluju koja je krenula i koja je spasila i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Za razliku od drugih profesora koji se danas nude, a koji su za vrijeme kad se stvarala Hrvatska ne zna se gdje su bili. Dobro, to je jedna stvar, to je nešto što, mislim, nije uvijek zahvalno o sebi govoriti. A dobro, zato ja govorim. Da, ali bi ja rekao još možda jednu dimenziju zašto mislim da je važna. Ja mislim da mi trebamo stvoriti jednu modernu državu, jedno moderno društvo. Htio, ne htio, ja sam od 70. godina bio stalno u institucijama koje su se bavile razvojem i projektiranjem razvoja. Došao sam u referalni centar u području informacijske znanosti kada je to bila jedna nepoznato područje i kada su se najveće stvari i u Hrvatskoj tada otvorile i počele na njima raditi. Bio sam tada u Zavodu za kulturu Hrvatske 80. godina gdje sam se bavio kulturnim razvojem i strategijama kulturnog razvoja. U okviru UNESCO-ovih programa, tad znači međunarodnih programa gdje sam radio. 90. godina na stvaranju Hrvatske države i vojske i diplomacije i obavještajnih službi. Tako da je to jedno iskustvo koje mi daje samopouzdanje da se može o budućnosti raspravljati i govoriti na sasvim drugi način. Moramo završiti. Znači, kod tebe se radi o ambiciji s pokrićem. Ti si dokazao u svojem životu da to što govoriš da ćeš napraviti, da možeš to napraviti i da znaš to napraviti. I ja ti želim puno uspjeha, ne samo rad tebe, nego i rad Hrvatske i rad toga što mislim da nema promjene u Hrvatskoj na bolje ukoliko ne dođe do izbora trećeg hrvatskog predsjednika koji će se odmaći od sadašnje politike. Pa to je, mislim, zaključak, jer ako bi bilo, bez obzira ko bi bio SDP-ov ili HDZ-ov kandidat, to znači nastavak ove sadašnje politike. Ta sadašnja politika nas nije dovela daleko. Odnosno, vodi nas svakih 10 godina novih 30 ili 40 milijardi duga, da ne govorimo o drugim stvarima. I stvarno nam je potreban jedan promjena politike gdje će Hrvatsku uvesti kao partner u Europsku uniju, gdje će Hrvatska sudjelovati u kreiranju europske budućnosti, a neće biti samo tražiti u Europskoj uniji nekakav kutak gdje će se rješavati neki drugi problemi sami od sebe. Evo, hvala lijepo, dragi prijatelju. Mislim da smo rasvijetlili mali dio nekih problema koji su pred nama. Biće još puno rasprava. Ja ti želim puno uspjeha, želim svima nama da za 6 mjeseci dođemo u situaciju kada će nam biti jasno da imamo program, da imamo čovjeka i da znamo kako izaći iz sadašnje situacije. Hvala tebi. Pitam se što ću reći kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti. Kad se budemo gledali oči u oči. Zekić grupacija danas je u svojim glavnim djelatnostima, veleprodaji aluminijskih okvira i pripadajućih okova, dosegnula čvrstu vodeću poziciju na hrvatskome tržištu uz neprekidno povećanje tržišnog udjela u regiji. Aluminijski profili u graditeljstvu svakodnevno se upotrebljavaju i visoko su cijenjeni zbog svojih svojstava. Pored aluminijskih profila, Zekić grupacija u svojoj ponudi ima i kompletan popratni materijal, kvake, ograde, rukohvate i aluminijske okove kako bi svojim partnerima mogla pružiti cjelovitu vrhunsku uslugu, odnosno sustav koji omogućuje izradu prozora, vrata i stijena. Sika Croatia d.o.o. osnovana je 1998. godine i tvrtka je kćer poduzeća Sika Allgemeine Gesellschaft iz Švicarske. Sika Croatia jedan je od vodećih dobavljača materijala i tehnoloških rješenja u građevinarstvu, industriji i nautici.
Sika tehnologije svakodnevno se koriste na gradilištima i u industrijskim pogonima nekih od najvećih građevinskih poduzeća i proizvođača u državi. Sikaflex tehnologija zasigurno je najjači brend na području elastičnog ljepljenja i brtvljenja, kako u građevinarstvu, tako i u industriji i nautici. Našim kupcima pružamo potpuni servis, od samog početka projektiranja građevine pa do podrške izvođačima u fazi izvođenja konstrukcije. Sika nikad ne bi uspjela na tržištu da vi, naši partneri i kupci niste s nama, jer Sika je uvijek uz vas. Pitate se zašto najpopularnije Hrvatice biraju Riječane? Tonka zna. Budite li se zbog briga o računovodstvu? I najmanja pogreška može naškoditi vašem poslovanju. Više se ne trebate brinuti, zato su tu sigurne ruke. FINA računovodstveni servis. FINA vam nudi rješenja za sve vaše računovodstvene potrebe. Sigurne ruke. Novi FINA računovodstveni servis. Male stvari puno znače. Vaša FINA. Glas iste. Pitate se zašto najpopularnije Hrvatice biraju Riječane? Tonka zna. Dobrodošli u još jednu kartolinu Zmika. Što je Mik? Većina zna da je to festival melodije Istre i Kvarnera, jedini putujući festival u Hrvatskoj. U današnjim brzo prolazećim vrijednostima mnogi se čude i dive opstojnosti ovog dugovječnog festivala, njegov